Poštovani gledatelji, dobrodošli. Dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Otvoreni dani hrvatskog turizma prvi put u povijesti održavaju se u unutrašnjosti zemlje, a Slavonija se pokazuje kao izvrsan domaćin koji s razlogom nosi epitet kontinentalne Istre. Na koordinaciji gradonačelnika i načelnika s Osječko-baranjskim županom tematizirano prepuštanje Olta županiji te druge teme, a sve u nazočnosti ministra imovine Marija Banožića. Na Osječkom kolodvoru održana vježba evakuacije i spašavanja, simulirano otkrivanje improvizirane bombe, profesionalci pokazali vještine poznate nam tek iz filmova. U Vukovaru su otvoreni dani hrvatskog turizma. Po prvi put u povijesti održavaju se u kontinentalnom dijelu i to upravo u Slavoniji. Program u 5 slavonskih županija donosi mnoštvo sadržaja, no kulminirati će ipak sutra i preko sutra u Osijeku bogatim programom za posjetitelje. Nema dvojbe, Slavonija će se pokazati kao izvrstan domaćin koji s razlogom nosi epitet kontinentalne Istre. Po prvi puta tradicionalna manifestacija i najveća medijska promidžba turističkih djelatnosti i djelatnika Dani hrvatskog turizma s Jadrana i priobalja preseljena na kontinent. Svečanost otvaranja održana je u Vukovaru, a sve do 5. listopada selit će se i promovirati kroz svih 5 slavonskih županija. Ovih 5 županija nekako tretiramo na isti način i kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem, gdje ćemo uložiti oko 18,7 milijardi kuna, od toga 11 milijardi je već ugovoreno od strane Vlade Republike Hrvatske, dakle na raznim projektima. Od tih projekta turizam će se uključiti sa svojih 575 milijuna kuna koje su predviđene u projektu, dakle, turizma, razvoja turizma Slavonije, dakle Baranje i Srijema. Uz Ministarstvo turizma i Hrvatsku turističku zajednicu, tradicionalni organizator ove promidžbene manifestacije je Hrvatska gospodarska komora. Moram reći da smo možda malo bili zapostavljeni s obzirom na primorje, jer se dugo godina Dani hrvatskog turizma odigravali su u primorskim gradovima, što je normalno s obzirom na značaj našeg turizma, ali evo, ovim smo htjeli dati značaj Slavoniji i u biti ovo je Dani hrvatskog turizma su možda prvi korak ka brendiranju Slavonije kao turističke destinacije. Naravno da ne možemo očekivati da ćemo riješiti sve probleme u Slavoniji sa samo turizmom, da to nije čarobni štapić i ne treba biti, ali on svakako je jedan dobar put da pokrenemo i druge važne gospodarske grane, prije svega za Slavoniju koje su važne, poljoprivredno-prehrambena industrija, obrtništvo i tako dalje. Vukovar nije slučajno odabran kao polazište slavonskih dana hrvatskog turizma. Nema ljepšeg mjesta, mislim, za otvorenje dana hrvatskog turizma na kontinentu, osim ovog grada, našeg središta, naše županije Vukovaru. Nalazimo se u dvorcu Grofa Elca, obnovljenom, prekrasnom prostoru i mislim da sam turizam u našoj županiji ne možemo govoriti kao isto kao turizmu na moru, ali evo, počeci, začeci kulturnog turizma i svih ostalih povijesnih, ratnog, nažalost, ovih dana, ali mislim da o turizmu na kontinentu će se još i kako čuti. Za nas je ovo izuzetno veliki događaj, jer u cijeloj našoj povijesti stvaranja Gradskog muzeja Vukovara, a inače muzeologije ovdje, usmjereni smo ka prezentaciji kulturne baštine i znači našu ulogu u turizmu. A ono što mi je izuzetno drago, da već evo niz godina smo isto tako kao destinacija i kao muzeji prepoznati od strane ovih Ministarstva turizma, Hrvatske turističke zajednice, jer smo i dobili nagradu upravo u danima hrvatskog turizma 2012. Naš kontinent ima što pokazati. Najljepši primjer toga je definitivno ovo večerašnje otvorenje, ovaj ambijent u kojem se nalazimo pred Ivan Perivoj dvorca Elc. Grad Vukovar se u posljednjih nekoliko godina uistinu nametnuo kao nekako središte turističko kontinentalnog turizma, s obzirom da imamo što ponuditi ne samo u vidu memorijalnog turizma, nego uistinu i kroz kulturni turizam, dva predivna muzeja. Evo, znamo da smo europska destinacija izvrsnosti i vjerujem da će organizacija ovakvih manifestacija zapravo sve više doprinijeti tome da se za Vukovar čuje, da ga turisti prepoznaju. Višednevni program u 5 slavonskih županija donosi pregršt edukativnih radionica i prezentacija uz već tradicionalni susret s članovima vlade te Hrvatski turistički forum. Ja bih rekao da se po prvi puta na glas priča o kontinentalnom turizmu, barem u pitanju
kad je u pitanju turizam naše kraja Slavonije, Baranje i Srijema, Osječko-baranjska županija, župan Ivan Anušić je na početku svog mandata i dolaskom na čelo županijske uprave jasno dao do znanja da želi razvijati turizam kao jednu od grana gospodarstva. To je dokazao i osnivanjem odjela za kontinentalni turizam koji upravo ima za zadaću uz turističku zajednicu Osječko-baranjske županije širiti priču o potencijalima naših prirodnih regija. Osječko-baranjski dio priče počinje sutra hedonistom. Hedonist je priča o Slavoniji kao neotkrivenom kutku zabave u žitka koji se odvija u Beroknoj tvrđi i uvršten je u službeni program Dana hrvatskog turizma, a 5. listopada, odnosno 4. listopada u petak, se Dani hrvatskog turizma odvijaju u Osijeku, odnosno turistički forum, susret sa predstavnicima vlade i svečana dodjela nagrada. Vlada je, ističe ministar turizma Cappelli, od početka usmjerena na poticanje kontinentalnog turizma koji bilježi godišnji rast od 8%. Važno je reći da smo mi financirali, to je sufinancirali jedan važan dokumenat, a to je strategija marketinškog razvoja, dakle strategija marketinga ovih 5 županija koje ćemo promovirati uskoro za par dana i u javnosti. Na koji način znamo točno sad kako treba pristupiti, u kom će smjeru ići, ako možemo reći, turizam ovih 5 županija. Drugi dan DHT-a provodi se danas u Slavonskom Brodu, Požegi i Vinkovcima, dok je u petak i subotu na rasporedu bogat program u Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji uz tradicionalne dodjele godišnjih turističkih nagrada. Usprkos smjeni čelnog čovjeka, dobra suradnja s Ministarstvom državne imovine nastavlja se i dalje. Ministar Mario Banožić sudjelovao je danas na koordinaciji gradonačelnika i načelnika s Osječko-baranjskim županom Ivanom Anušićem. Jedna od glavnih tema bilo je prepuštanje prostora Olta županiji, koja već ima neke planove za tu brownfield investiciju. Na sjednici su potpisani 3 ugovora kojima je državna imovina darovana Belom Manastiru, Vladislavcima i Semeljcima. Najveća vrijednost nekretnina kojima je državna imovina darovana jedinicama lokalne samouprave jeste nekadašnjeg omladinskog doma u Mrzoviću na području općine Semeljci. 10 godina, nažalost, smo imali problema da uspijemo riješiti to u svoju korist, da dobijemo taj dom, da ga uredimo, jer je Mrzović mjesto na crti bojišnice 91. bilo, još ratnim događanjima dom oštećen, devastiran, bez stolarije, znači jedna opasnost koja je bila djeci i svim mještanima u selu. Mi smo ga sada dobili i uredit ćemo ga u prostor za naše mještane. Nešto manje nekretnine dobili su i grad Beli Manastir te općina Vladislavci. Županiju pak zanima prostor bivšeg Olta koji se prostire na gotovo 6 hektara. Pokušavamo to u potpunosti revitalizirati cijelo to područje na jedan specifičan način, na sadržajima koje do sad na našem području i na ovom dijelu Hrvatske nisu na neki način na jednom mjestu našli se ili se nisu u tom obliku nalazi kakve mi planiramo odraditi tamo sa projektima koji pripremamo i sve onime što želimo napraviti. Ovdje imamo više zainteresiranih subjekata, čestica je uistinu velika, pokušat ćemo danas saslušati nekoliko aktera, vidjeti koje su to područje interesa, na koji način uopće krenuti od parcelizacije pa kasnije isto tako darovanje, odnosno kupoprodaje zemljišta. U ministarstvu je trenutno 105 zahtjeva jedinica lokalne samouprave s područja Osječko-baranjske županije koji još nisu riješeni. Svi gradonačelnici i načelnici imaju pravo podnijeti zahtjev za upisom vlasništva, odnosno gdje se nalazi Republika Hrvatske, a riječ je o imovini ili o infrastrukturi koje je u funkciji jedinice lokalne samouprave, prije svega govorimo o školama, domovima, razne infrastrukturi koja doprinosi kvaliteti građana u samom mjestu. Ministar je ovom prigodom upozorio na još jedan problem koji za sobom vuče ovo pitanje. Nalazimo na problem što pojedini načelnici i gradonačelnici dobiju nekretninu, onda imaju problem sa financiranjem projekta i onda se dogodi nakon 4-5 godina, odnosno 5 godina koliki je rok, da tehnički moraju vratiti nekretninu u ponovno vlasništvo države. Na koordinaciji je bilo riječi i o produženom boravku. Općina Bilje ima organizirano, ali smo se nakon donošenja pravilnika suočili s problemom, a to je puno radno vrijeme djelatnika koji rade u produženom boravku i osiguranje dodatnih sredstava. E sad, to je nešto što očekujem zaista da čujemo nekakve konkretne prijedloge ili odgovore na to pitanje i definitivno da vidimo na koji ćemo način planirati sredstva za sljedeću godinu po pitanju produženog boravka u osnovnim školama. Osim o ovoj temi razgovaralo se i o poljoprivrednom zemljištu, stambenim kreditima te energetskoj obnovi.
U nastavku jedna, moglo bi se reći, bombastična vijest. Naime, na Osječkom željezničkom kolodvoru održana je vježba evakuacije i spašavanja. Simulirano otkrivanje improvizirane bombe, profesionalci su pokazali vještine poznate nam uglavnom iz filmova. Naoko je još jedno obično jutro na Osječkom željezničkom kolodvoru. Jedni sjedaju na vlak, drugi svoj čekaju u atmosferi čekaonica. Čekaonice imaju nekakav specifičan šarm. Zaista i tu se čovjek osjeća nekako, ne znam kako da to kažem, u nekakvom iščekivanju. No iščekivanje je ovoga jutra dobilo neočekivani prevrat. Nakon što je kolodvorski službenik primijetio ostavljeni paket u čekaonici, obavješteni su nadležni, a potom pokrenuta procedura evakuacije. Napominjamo da se radi o vijesti evakuacije i spašavanja. Nadzor nad situacijom u nastavku su preuzeli profesionalci. Kao i da je slučaj stvaran, došli su pod punom opremom i pokazali razvoj antieksplozivne tehnologije danas. Primjenjujemo sve naše ljudske, tehničke i materijalne resurse koje su nam na raspolaganju, a to je znači službeni pas za detekciju eksploziva, su modernu opremu koju koristimo za manipulaciju sa eksplozivnim sredstvima, počevši od rengenskih uređaja za snimanje sadržaja takvih paketa, sa zaštitnim balističkim odjelima koja su zadnji korak moderne tehnologije, odnosno što su najnovija, što su vrlo skupa, vrlo su učinkovita i jako su kvalitetna. Dakle, zaštitna balistička odjela i naravno vodeni razbijači koji nam koriste za razbijanje takvih eksplozivnih naprava. Upravo zahvaljujući opremi i spremnosti, ovakve naprave mogu se staviti van opasnosti. Paket je sadržavao improviziranu eksplozivnu napravu koja je elaborirana sa pola kila eksploziva sa elektrodetonatorskom kapislom koja je namijenjena da se aktivira na daljinu. Poduzimanjem naših standardnih operativnih postupaka i svih drugih radnji, taj paket je uspješno eliminiran. Na takav način demonstriramo, odnosno pokazujemo svu spremnost kako onog tehničkog, tako i onog ljudskog faktora, gdje jednostavno pokazujemo javnosti da smo spremni na sve moguće izazove koje su stavljene pred sustav. Nakon nekog vremena svi strahovi i dvojbe su nestali, a rutina se vratila u ovaj objekt javne namjene. No dojam nakon ove vježbe još će dugo ostati u sjećanju očevidaca. Kako izvježbana policija, te hitna i druge službe znaju što rade, ali da je uloga građana u promatranju vlastite okoline još jedan doprinos zajedničkoj sigurnosti. Iako se boravak u domu za starije i nemoćne često percipira kao nešto loše i tužno, primjer gospođe Štefe Lipke pokazuje da ne mora biti tako. Ona je u Osječkom domu već 3 godine, došla je samo inicijativno jer, kako kaže, nije željela biti na teret djeci. U Osječkom domu inače žive 353 osobe, što je ujedno i maksimalni kapacitet. Koncert Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Osijek 1862 samo je jedna od raznih aktivnosti koje uprava Doma za stare i nemoćne u Osijeku organizira kako bi upotpunila vrijeme svojim korisnicima. Gospođa Štefa Lipka je jedna od aktivnijih umirovljenica u domu, a sebe je pronašla u brojnim aktivnostima. Uključena sam u rad, aktivnije u radu kreativne radionice, trenutno pohađam i tečaj engleskog jezika. U pripremi imamo nagovještaje za art akademiju, art terapiju, pa ću se i tu uključiti. Uglavnom, sve u svemu, ja sam našla smisao življenja u ovom domu. Iako je puno toga na raspolaganju, gospođa Štefa kaže da i sama primjećuje da se ljudi ne uključuju i ne odazivaju na radionice i predavanja. Svjesna je da dio ljudi nije tu svojom voljom za razliku od nje. Poučena iskustvom koje je prošla sa svojom majkom, davno je donijela odluku da će starost provesti u domu. Nisam ja željela svoje djeci to prirediti i na vrijeme sam se prijavila, tako da stvarno mi sad nije žao. I djeci su moja zadovoljna i isto što sam ja zadovoljna, mislim, ima to subotom i nedjeljom se redovito vidimo, a ove dane svi su ispunjeni. Pomaže u tome i gradska uprava. Prvi potpredsjednik gradskog vijeća donio je ovom prigodom 2 hodalice koje su bile potrebne. Oni vrlo često žele putovati. Evo i sad mi je upravo ravnatelj najavio da bi 10.10. želi putovati na izlet u Vukovar. I normalno da ćemo im riješiti autobus, prijevoz bez naknade, jer to su sitnice, a njih čine vrlo zadovoljnim, sretnim. I jedino što je problem, nažalost, u ovom domu, je jako dugački rok čekanja za smještaj u domu.
To je nešto o čemu će gradska uprava pokušati ponovno razgovarati s Osječko-baranjskom županijom i nadležnim ministarstvom, jer očito kapacitet od 353 mjesta nije dovoljan. Proširenje je želja i ravnatelja. Ono što nam u budućnosti treba, na čemu radimo, je jedan poseban odjel za osobe koje su oboljele od Alzheimerova i drugih vrsta demencija. Dakle, da želimo tu našu uslugu, socijalnu uslugu smještaja u potpunosti do kraja. Mi do sada to nismo imali, ovo je oformljeno, a evo, isto tako zajedno sa županijom želimo oformiti jedan poseban odjel koji bi brinuo adekvatno i sukladno pravilniku takvim osobama. A boravak starijim osobama i rad djelatnicima doma sigurno će biti bolji i kvalitetniji po završetku energetske obnove zgrade koja je u tijeku i zahvaljujući kojoj će ljeti biti ugodnije, a zimi toplije. Za kraj dnevnika donosimo vam jednu priču o pravoj jesenskoj povrtnici. Butternut tikvi izvrsnom izvoru vitamina A i C, beta karotena, minerala i prehrambenih vlakana. Na uzgoj ove tikve Našićanka Zdenka Dundović-Kusturić odlučila se prije 2 godine, a danas kupcima osim same butternut tikve nudi i brašno koje možete iskoristiti za sva variva pa i kolače. Baterna tikva je jedna od kraljica jesenske super hrane, a na osječku tržnicu stigla je s Našičkih polja. Gospođa Zdenka čitavog se života kao komercijalista bavila brojevima, a prije 2 godine brojke i zatvoreni ured odlučila je zamijeniti radom u tvornici pod otvorenim nebom. Odlučila sam se za baterna tikvu zato što je ona kraljica tikvi, vrlo je kvalitetna, najkvalitetnija među konzumnim tikvama, to je broj jedan. Drugo, željela sam da zdravo jedemo, ja i moja obitelj, a ona je u svim jelima vrlo dobro došla, pokazala se za ovu godinu dana izuzetna, u slanim jelima, slatkim savijačama, sve sam isprobala. Iako je tek na početku priča o uzgoju baterna tikve, gospođa Zdenka upustila se u avanturu zvanu finalizacija proizvoda. Tako je nastalo ovo brašno. Znači bezglutensko brašno koje ide kao začin u sva jela, znači i kolače i sve ostalo što konzumiramo. Ove godine sam sadila manju površinu zbog plodoreda, jer sam stavljala ciklu i mrkvu isto ekološku, a ovaj dio gdje je tikva vrlo je uspješno, isto su prekrasne, ekološki su uzgojene. No osim lijepog izgleda i prepoznatljive narandžaste boje, ove tikve krasi iznimno velika nutritivna vrijednost. A vitamin, C vitamin, kompleks B vitamina, tako da za ljudsku prehranu je izuzetna i što je jako važno, za dojenčad uzimaju za papice. Sad mi dolaze već moji kupci kući, već me pitaju koliko imam, od prošle godine jedno iskustvo i kupuju za cijelu zimu. Ekološki proizvodi iz Slavonije često bolje prolaze na zagrebačkom tržištu, no i u Slavoniji se popravlja situacija kada je riječ o ekoproizvodima. Da ipak malo se mi osvještavamo i biramo šta ćemo jesti, da nećemo iz lanaca ono stvarno što je nekvalitetno, nego ćemo možda platiti malo više, ali ćemo jesti kvalitetnu hranu. Kvalitet ekoproizvoda provjerili su i posjetitelji Eko trga koji su kušali indijanski gulaš od po indijanskom vjerovanju tri velike sestre, tikve, kukuruza i graha. Prava je ovo vitaminska bomba koja će svakako ojačati vaš organizam u ovim jesenskim danima. Nakon gostujućih poraza na otvorenju nove međunarodne sezone u Alpe Adria Cupu i domaćoj HT Premier Ligi pred košarkašima vrijednosnica Osijek, subotnje otvaranje nove domaće Premier Ligaške sezone. U oba dosad pretrpljena gostujuća poraza, posebice onom zagrebačkom od Cibone, osječki su brokeri bili vrlo blizu iznenađenja, pa sada konačno najavljuju prvi rezultatski uspjeh kad u subotu u osječki gradski vrt stiže zagrebačka Hermes Analitika. Prvenstvo je krenulo, prvo Alpe Adria Cup pa i HT Premier Liga. Nismo bili kompletni u svim utakmicama, bili smo nadomak pobjedi u jednoj i drugoj. Kompletirali smo se, naš centar Lovro Buljević je konačno počeo trenirati, ozlijeđen je bio od našeg turnira na utakmici sa Zrinskim i nadamo se da od, ajmo reći, ovog domaćeg, od ove domaće utakmice, da ćemo biti kompletni i da ćemo konačno će trener imati kompletnu rotaciju i bit će nam kudikamo lakše. Mislim da smo u prvoj utakmici pokazali stvarno da možemo igrati sa svakim i što je rekao Renato, nekompletni i malo manjak rotacije, vidio se taj umor na kraju utakmice.
Ali mislim da, evo sad kad se vrate Lovro i kad, ako nas zaobiđe ozljede ove godine, da možemo napraviti jako puno i mislim da smo čak i jako dobra klapa i na terenu i van njega i da smo se brzo svi nekako kliknuli, skompali i da će to jako dobro izgledati. Ovim putem bio pozvao sve navijače. Od ove će sezone hrvatski premijer ligaši igrati prema novom sustavu koji donosi veći broj utakmica. HKS je uveo trokružni ligaški sustav koji obuhvaća 33 kola, nakon kojeg slijedi doigravanje 8 prvoplasiranih klubova. Susret drugog kola između Vrijednosnica Osijek i Hermes Analitike počinje u subotu u 17 sati, a uoči i tijekom njega za podizanje atmosfere u dvorani pobrinut će se plesni studio Shine. Moramo naglasiti da smo odlučili na suradnju jer želimo podržati naše košarkaše i želimo biti uključeni više u događanja sporta, također jer je ples i sam sport i kretanje. I u sklopu našeg otvaranja plesnog centra želimo i ovakve ozbiljnije suradnje i mislim da ples podiže samu atmosferu i podiže sam rad, evo, naših dečkiju koji će, vjerujem, i bolje igrati. Također možete očekivati puno mladih nada koje će zaplesati, koje možete vidjeti na podiju od djece, juniora, seniora i odraslih. Tako da, evo, čeka vaš šarolik program od samog plesa, a i puno iznenađenja. Prognoza za petak stane u nekoliko riječi. Hladnije jutro, nešto topliji dan i stabilnije. Sutra nas očekuje mala do umjerena na oblaka, još u noći oblačnije na krajnjem istoku, vjetar na istoku umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura oko 8, dnevni maksimalac do 16 stupnjeva Celzijevi. U Dnevniku toliko, preporučamo i nastavak našeg programa. Srdačan pozdrav!